Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jedan Courtside Talks. Ja sam Stefan, a danas komentarišemo 21. kolo Euroligije, odnosno prvi dan u kojem se igrale 4 utakmice, od kojih je nama najzanimljivija ona gde je ekipa Milana dočekala ekipu Crvene zvezde, koja je slavila sa 14 razlike, odnosno 76-62. Ali pre nego što krenemo na tu utakmicu, da pomenim i ostale tri. Fenerbahče na svom terenu savladao ekipu Bayern iz Minhina 98-91 posle produžetka. Ekipa Real je uspjela da savlada Valenciju također posle produžetka 96-86. I ekipa Panathinaikosa je demontirala Monaco, 25 razlike, 88-63 je bilo u toj utakmici. A ko drugi imao šta da kaže nego Mike James, koji se pobunio. I da je Monaco pobedio, pobunio bi se onda predsjednik Panathinaikosa, tako da svakako nam je sledila neka izjava nekog od aktera. Mike James se bunio da nije bio dovoljno fauliran, odnosno da je suđenje katastrofalno i da treba da Euroliga poradi na tome. No šta da se radi, ekipa Panathinaikosa u uzlaznoj putanji, ekipa Ergina Atamana je uradila dobar posao u posljednjih nekoliko kola, a ekipa Monaka je u downu, što se kaže, i nalazi se tu negdje na polovini tabele oko 10. 11. 12. mesta. A za pričom utakmici koja nas najviše interesuje, to je ekipa Crvene zvezde koja je u gostima savladala Emporio Armani, ili brat od Giorgio Armanija, ili Milano, ili kako god ćete nazovete, koji je nastupio bez Nikole Mirotića, Maudoloa i Ševon Šilca, koji je to čak pratio i sa tribina, a i ona nova pridošlica McGruder je uspeo da dobije ulaznice da to gleda također na tribinama, tako da ni on nije učestvovao na ovoj utakmici, iako je ekipa Milana objavila neki story kao evo ga McGruder vam tamo, jak nije učestvovao, a i da jeste, najvjerojatnije nikakva razlika drugačija ne bi bila. U ekipi Milana nama najzanimljiviji lik koji je novopridošlica u ekipu jeste Shabazz Napier, bivši igrač Crvene zvezde, koji je pokazao u ovoj utakmici itekako da ništa nije do zvezde, nego je sve do njega. Imao je fantastičan šut iz igre, 1 od 4 za 2 poena, 1 od 6 za 3 poena, 1 od 4 slobodna bacanja. Prijatelj imao 2 od 10 iz igre, tako da svaka čast njemu, želimo mu da nastavi u tom ritmu i što se kaže, mislim da je ovaj ritam i svoju ekipu gde je jako srećen i tako dalje, a žali Bože Mesine ili bilo koga ko ima problema s njim. Što se utakmice tiče, Zvezda otvara sjajno prvu četvrtinu i Joel Bolomboy prve poene postiže u svom stilu na akciji koja je već izgrađena, i ukoliko pratite Zvezdu znate da ta akcija uvek započinje utakmicu. Što se tiče napada Crvene zvezde, Joel Bolomboy postiže 2 poena skyhookom kao Karim Abdul-Džabar svoje vremeno, samo malo lošije, i prve 4 poena zapravo postiže on, a kasnije se uključuje u igru i Nemanja Nedović, koji je u ovoj utakmici postigao 8 poena, ali je proveo samo 7,5 minuta u igri zbog bolova posle jednog prodora i nije nam bilo najjasnije šta se desilo, odnosno šta ga je zabolelo. Do kraja utakmice nismo saznali o čemu se radi, ali on posle ušao, ja mislim, u drugoj četvrtini još jednom i ubrzo izašao sa terena zbog bolova, tako da želimo mu brzo oporavak šta god da je u pitanju, a nadamo se da nije ništa ozbiljno. A u ovoj utakmici je naravno posle Nedović u toj četvrtini najviše bio raspoložen i Giedraitis, koji je imao fantastičnu rolu na kraju te prve četvrtine gdje je postigao 1 trojku, a onda zatim na isteku prve četvrtine i drugu trojku za svojih prvih 6 poena u ovoj utakmici, a postigu ih je ukupno 27. Te prve četvrtine dešava se da prvo Mitrović sa Karolom Heinzom dobija knockout i faktički mora da izađe da bi ga zamenio Mike Tobi, koji je ukupno proveo ni minut u toj utakmici, i on se povredio, ja mislim da je bilo pitanju povreda ili leđa, donjih leđa ili kuka, pa i on mora da izađe i nije se vraćao do kraja. Tako da se ekipa Crvene zvezde manje više svela na 6 do 7 igrača koji su odigrali čitavu utakmicu ili bar imali najviše minuta. Tu su bili Giedraitis, Bolomboy, Deda Davidovac i Teodosić, Jagodo Santos i Luka Mitrović, koji je povremeno ulazio, kao i neprikosnoveni Branko Lazić u odbrani. Početak druge četvrtine kreće sporo i onda se dešava jedan highlight koji obeleži ovu utakmicu, a to je neverovatni pas na 7.40 Miloša Teodosića, koji bez gledanja baca loptu, onu njegovu frljoku Dejanu Davidovcu ćošak koji postiže trojku bez koske za potpunu euforiju. Inače, Zvezda kontrolisala cijel meč, može se reći cijel meč, zato što je u prve četvrtine napravila neverovatnu razliku. Na poluvremenu je vodila, sad ću da vam kažem, ne znam na pamet, 47-31 je vodila na poluvremenu, imala 16 poena razlike, vrlo komotno, vrlo efikasno, čak i pored lošeg šuta Miloša Teodosića, kojeg šut nije služio, imao je, ja mislim, 0 od 9 ili 0 od 8, nikako ga nije hteo šut, međutim asistencije su bile neverovatne i to su, što moj ćaća kaže, pošto smo zajedno gledali utakmicu, lopte koje imaju sopstvene oči i koje nalaze igrača koji se izvanredno kreće i postižu lake poene. Tako da s jednim Milošom Teodosićem u ekipi stvarno imate pregršt mogućnosti ukoliko ostatak ekipe funkcioniše kako treba i ukoliko radite ono što treba. A takva jedna akcija se odigrala i na polovini druge četvrtine kada je Teo sjajno našao Gillespija koji je upravo zakucu loptu u koš Emporio Armanija i prosto za euforiju svih 20 gledalaca navijača Zvezde koji se nalazili iza klupe i naravno celu klupu koja je skočila zato što još jednom nevjerovatna asistencija, nevjerovatna akcija. Pa onda na 3.38 Giedraitis 2+1, pa onda trči nazad da lupi bananu u onom tonutu u kontri, pa onda postiži još 2 poena, znali smo da će ovo biti njegova utakmica. Giedraitis koliko god nekonstantan bio, opet neke ovakve utakmice su vrlo potrebne kako i njemu zbog samopoznanja, tako i Crvenoj zvezdi i kad on, Hanga, Teodosić, Nedović igraju dobro, ja ne vidim ekipu koja može da ih zaustavi, možda i može, ali sa mnogo poteškoća i sa mnogo napora. Onda sam kraj četvrtine Mitrović dobija 2+1. Također Luka Mitrović koji je jedan šraf u ekipi Crvene zvezde i to smo skontali jer bez njega dosta teže ide, a on je vrlo koristan i zahvalan igrač, nadam se da ćete se složiti. On nije toliki koš geter, trojku, ja mislim da nikad u životu nije šutnuo, ali je vrlo efikasan na skoku i na tom drugom napadu, što se kaže kada uvati ofanzivni skok, i vrlo je pokretan i vrlo snalažljiv ispod koša, tako da jako koristan za ekipu Crvene zvezde. I pored toga Joel Bolomboy koji je na samom isteku drugi četvrtine imao nevjerovatnu situaciju gdje je uspeo na ulazu da promeni ruku kojom šutira i sa leve prebaci na desnu i da koš. Nešto što se jako retko viđa, mislim on je inače desnoruk, ali jako se retko viđu košarci da neko mid-flight, što se kaže u skoku, uspe da promeni ruku i da koš, to je nešto što je jako retko i on je to uspeo. A zatim i na 18 sekundi do kraja pred polovreme jedno fantastično zakucavanje Joela Bolomboya i vidjelo se da Zvezda itekako može da snosi sa ekipom Milana, odnosno da će imati jako veliku prednost i samo se očekivalo se u takvom ritmu i nastavi ta utakmica da se dođe do kraja. Međutim, treća četvrtina vraćanja sa polovremena nam donosi jednu jako mirnu četvrtinu i gdje Zvezda apsolutno nije postigla mnogo poena, tačnije postigla ih je isključivo samo 10, znači 5 koševa je postigla za celu četvrtinu. Armani uspio da smanji prednost za 6 poena, dobio su tu četvrtinu 16-10. Inače Armani imao 15-16, 16-15, znači nisu postigli nikad više od 16 poena po četvrtini, ali Zvezda je ta koja je morala dosta bolje da odigra tu treću četvrtinu. Delovalo je kada su ušli poprilično rasterećeno i neorganizovano, gdje možemo izdvojiti samo 2 napada na 6.20 što je Bolomboy dao 2 poena i na nešto više od 3 minuta do kraja pred istek napada Jagodo Santos bez ikakve ideje šutira trojku koja ulazi ko kap i to je zapravo ono što je i održavalo Zvezdu u toj četvrtini, odnosno da se Armani ne vrati u igru i da ne dođe do problema. U posljednjoj četvrtini donosimo mnogo izbuđenja, Zvezda tu četvrtinu dobila 19-16 gdje je bilo vrlo puno lepih poteza, pre svega negdje na 6.40 Hanga na svom bivšem saigraču unosi ga u koš, daje mu 2 poena i gledate tu utakmicu kao da vam je drago što svi redom trpaju Napiera i zapravo vam je drago da god imali neka mišljenja o upravi Zvezde i šta ti ja znam, kad neko tako ode iz ekipe onda vam je drago da vidite da ekipa melje njega i melje njegovu ekipu gdje je otišao. Naravno, ništa protiv ekipe Armanija, svaka čast njima, ali taj Napier, živote. 6:23 do kraja, Teo, fantastične oči, backdoor nalazi Giedraitisa koji vrlo lako dolazi do poena. Zatim se na polovini četvrtine dolazi u tu neku završnicu jednocifrene razlike, odnosno dva poseda. I Teo koji šutira trojku, do tada je imao 0 od 8. Da treba, Teo će dati trojku. I dao je trojku. I dao je fantastičnu trojku za sigurnost Crvene zvezde u nastavku i za prednost koja je do kraja bila i nedostižna i samo se povećala. Potom na samom kraju, minuti 25 do kraja, Giedraitis na ulazu 2+1 koji stavlja tačku na meč. Na minuti 20 onda fantastična blokada Joela Bolomboya koji, kako reče komentator, šalje loptu na ona skupa mesta u areni. A tu se znalo da je to što se tiče ekipe Armanija. Potom Teo daje i svoju drugu trojku i stavlja tačku na susret sa Armanijem. A posljednji trzaji su bili zapravo na 12 sekundi do kraja gdje je Bolomboy ponovo ostao Napieru i prekucao Napiera za sveopštu radost crveno-belih. Što se Zvezde tiče, imala je samo 2 dvocifrena igrača, to su bili Rokas Giedraitis i Joel Bolomboy. Giedraitis 22 poena i Bolomboy 14, malo pre sam slagao bio da imao 27, ali okej. Ostali su bili Nedović na 8 poena zašto nije igrao i Teodosić koji je na kraju imao 9 poena, Hanga 7. Što se statistike tiče, možemo vidjeti da je Zvezda pobedila, odnosno bila bolja u statistici u svakom aspektu igre. Zvezda bolje šutirala za 2,50%, Zvezda bolje šutirala za 3, imala ofanzivnih i defanzivnih skokova više, odnosno ukupnih skokova 37:31, asistencija 17:14, ukradenih lopti čak 13 prema samo 7 ekipa Armanija i 5 blokada u odnosu na 4 blokade ekipa Armanija, tako da Zvezda zasluženo došla do pobjede i sada ima skor od 9 pobjeda i 12 poraza i ukoliko se neke stvari poklope večeras, možda se nađe na samo jednu pobjedu od tog play-ina, tako da ništa još nije izgubljeno, ima da još dosta da se igra, a danas nam se očekuje još 5 utakmica, pa ćemo da vidimo i sutra ćemo se javiti sa njima. Ja se nadam da ste uživali u ovom klipu, ja se nadam da ste subscribe-ovali na kanal i koliko niste, ne zaboravite da to uradite, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i podelite sa drugarima. I u komentaru možete slobodno napišite neku čestitku Shabazzu Napieru za odlično odigranu utakmicu u dresu Armanija. A mi se vidimo koliko već sutra sa novim informacijama i sa pregledom drugog dana ovog 21. kola Euroligi. Ja sam bio Stefan, danas ste uživali i vidimo se. Ćao!